Kad je arhitektica ušla u prostor starog dječjeg vrtića koji više nije zadovoljavao tehničke uvjete da to i bude, znala je da je pred njom veliki izazov. Nikad kad krenete na početku ne zna se gdje ćete završiti, zato što zapravo obično se desi da vlasnici kuće kad vide kako se to može sve širiti, kako se može prostor povećavati, onda se stvari zaokruže i postanu puno, odnosno zahvati budu veći nego što su bili planirani na početku. Tako je baš ovdje bio slučaj. Ideja da se prostor dnevnog boravka, kuhinje i blagovaonice u potpunosti otvori sazrela je kasnije, zbog čega ta dva prostora odvajaju monumentalni stupovi. Sav je namještaj rađen po mjeri, s obzirom na to da ga je trebalo prilagoditi ovom raskošnom interijeru. Mali i veliki prostor zapravo ne treba preopteretiti sa previše namještaja. A što se tiče velikih prostora, zapravo čak i kad nema puno namještaja unutra, vrlo se lako naviknuti na život u velikom praznom prostoru. To je vrlo ugodno jer vam pruža neku drugu dimenziju kretanja i prostora. Na drugom katu smjestila se roditeljska soba s kupaonicom, ali i džakuzijem i saunom. Najdojmljiviji dio kata je walk-in garderoba, u kojoj ima mjesta i za održavanje plesa. Iako interijer ima puno suvremenih elemenata, neki, poput vrata i prozora, zadržali su stari izgled. Unutarnji su, recimo, manje zahtjevni, možda su više zahtjevni za stolara, s tim da smo mi ove zapravo unutarnje ovoj kući radili po uzoru na staru stolariju koja je bila ovdje. Međutim, vanjski otvori su doista izazovni, zato što prije takva jedna kuća nije imala rolete, nije imala sjenilo, nije ispod prozora imala radijator i mi zapravo s tom nekakvom drvenom oblogom koja je zapravo dio prozora, jer ta drvena obloga zatvara špalete, rješavamo sve te probleme, a osim toga sve to skupa ide na elektriku, tako da je komplicirano je to nacrtati, a kasnije stolaru izvesti. Još jedan kat iznad i stigli smo u potkrovlje. E, to je bilo komplicirano. To je bio jedno drveno krovište, vrlo komplicirano jer se radi o četverostrešnom krovištu. I baš je zapravo bilo neobično jer je bilo puno stupova i puno kosnika, jedva se moglo proći ovuda. A želja klijente je bila da ovo postane prostor za djecu. Da bi se to postiglo, u potpunosti je promijenjeno krovište. Umjesto puno drvenih potpornika, u prostor je uvedena čelična konstrukcija. Da bi u njega ušlo dovoljno svjetla i zraka, u kupaonicama su napravljeni krovni prozori, a postojeći su otvori u sobama malo povećani. Najbolje je ako uspiju se napraviti krovne kućice, jer je onda to, jer onda vidite van. Inače vidite samo nebo, to je zapravo normalni prozor. Sada je vrijeme da vidite kako izgleda vanjština ove 93-godišnje ljepotice. Vila je građena 1928. godine kao dio poteza od tri obiteljske kuće s urednim i prostranim okućnicama. Kao što smo spomenuli na početku, u međuvremenu je bila i dječji vrtić. A s obzirom na to da je u prvom redu s pogledom na stari grad Karlovac, onda je trebala zadovoljiti neke uvjete. A ono što je zanimljivo je da za povijesne zgrade u Karlovcu su bojene na način da se izmjenjuje topla hladna boja, topla hladna. Znači kuće su na izmjenice bojene prema toploj i hladnoj skali boja. I sad za ovu našu kuću bila je određena plava boja, povijesna boja njena, dakle bila je plava i kad smo je mi našli, ona je bila onako dosta kričavo svjetlo plava. I onda se zapravo dogodilo da vlasnica kuće koja inače nije posebno zahtjevna, da ne voli baš pogodite koju plavu boju. U plavu je dodano malo sive, pa malo smeđe boje, da bi vila na kraju zadovoljila sve zahtjeve. Ovakve vile ne možemo zamisliti bez podruma, međutim i u tom je dijelu trebala adaptacija. Podrum je bio nizak i zapravo ga je bilo teško koristiti, a vlasnici kuće je bilo iznimno važno da ovdje organizira taj prostor za nekakva druženja jer ima veliki krug prijatelja, a osim toga i obitelj proizvodi vino, pa je to kao doslovno nekakva konoba. To je bilo je potrebno
Mi smo produbili taj podrum, ali za to je bilo potrebno podbetonirati temelje, makar bi to vjerojatno radili i iz razloga što je zapravo, znate da je Karlovac grad na četiri rijeke i da je tlo relativno vlažno i zapravo je bilo nužno i važno ojačati temelje kad se radi ovakva jedna velika rekonstrukcija. Podrum je opremljen modernim elementima, zadržavajući pritom i neke stare. Ali upravo je to ono što mu daje toplinu konobe. A sad kad smo prošetali cijelom vilom, možemo samo zaključiti da ju je kvalitetnim i dobrim poslom udahnut novi život. A ljepotica će ubrzo napuniti stotu.